Dakle, prije svega želim reći ovime dajemo podršku festivalu bespravne gradnje i svim građanima, ne samo na području Vruja, nego na području cijele naše obale i otoka, koji se već desetljećima bore protiv bespravne gradnje koja uništava najvrijednije što imamo. Želim naglasiti isto tako da su naši članovi i predstavnici Možemo iz Splita bili jučer prisutni i podržali i svojim osobnim prisustvom festival bespravne gradnje. Ono što je problem, problem je da inspekcije nisu dovoljno ažurne i naravno i zbog toga što nisu dovoljno kapacitirane, mi nemamo dovoljno inspektora, izlaze na teren tek na prijavu koje su obično te prijave potpomognute medijskim napisima. Znači, ono što nedostaje, to je da inspektori redovito obilaze lokalitete i odmah bi trebalo na samu naznaku nekako bespravne gradnje reagirati na način da se ona efikasno zaustavi i da se vrati u prvobitno stanje. To bi sasvim sigurno bio znak i pokazatelj svima da niti ne pokušavaju se upuštati u takve nelegalne i protuzakonite radnje. S druge strane, da imamo i slučajeve devastacije morskog okoliša, kao što su nasipavanje obale, betonizacija obale, koji dobivaju sve potrebne dozvole. Tako da, evo, primjerice, trenutno se bavim slučajem betonizacije obale pokraj Zlatnog rata na Bolu na Braču, gdje je to potpuno normalno, dakle, dobili su sve potrebne dozvole, dobili su pozitivno mišljenje ministarstva i s obzirom na to da je odmah pored područje, zaštićeno područje Natura 2000, nije, dakle, ministarstvo donijelo odluku da ipak nije potrebno raditi procjenu utjecaja na ekološku mrežu, što znamo da smo već zbog takvih radnji dobivali i prigovore Europske komisije, tako smo dobili i prošle godine i možda ćemo morati i zbog toga platiti kaznu. Dakle, jednostavno imamo primjere i bespravne gradnje, ali imamo i primjere gdje se doslovno državna tijela daju dozvole za nešto što u konačnici zaista predstavlja devastaciju prirodnog i morskog okoliša. Iskoristio bih ovu priliku pa tri stvari iznio. Dakle, prvo, struka i vjerujem građani se slažu da u Hrvatskoj nema vrijednijeg prirodnog resursa od Jadrana i obale. Mislim da je kardinalni problem da odgovorne institucije ne provode zaštitne mjere kako su predviđene, ali ono što je još veći problem je da mi u stvari nemamo javnosti vidljivu i razumljivu nacionalnu politiku zaštite tog najvrijednijeg prirodnog resursa. Uređene države imaju ozbiljne programe zaštite obalnog pojasa i vrlo često ta politika se bazira na praksi otkupa posebno važnih dijelova zemljišta koje treba iz strateških razloga zaštititi, jer vlasništvo je u uređenim zemljama naravno najbolji temelj zaštite pojedinog područja.